Ovdje naša sadašnjost. A Milena je naša mladost. Milena je naša prošlost. Milena je naša budućnost. Milena je čovjek dobre volje, humanista, na stranu talenti. Milena je najtalentiranija. Milenine oči plave su sami film koji smo snimali sve ove godine. Milena je čovjek koji spaja ljude. Milena je dobrota, optimizam. Milena je razlog zašto smo ovdje. Sve ove slike svjedoče o jednoj čudesnoj osobi. I, kako da kažem, Mileni pripadaju ovi kratki stihovi Tina Ujevića o optimizmu. Sve će ove stvari još jedan put doći, kao što su bile i kako su prošle. I ti crni dani, te plave noći, i ljubavi naše černe strasne dobrodošle, sve će ovo još jedan put doći, i nakon tisuće, tisuće, tisuće godina, opet ćemo naći isti osmeh onaj, isti pogled onaj, blagi domaći. Bravo, bravo.